34-godišnji Magdi Dizdarević podlegao je ozljedama koje je zadobio u preksinoćnoj tučnjavi u Mostaru. Tučnjava u kojoj su ozlijeđene 4 osobe dogodila se neposredno nakon završetka večernje molitve u džamiji Šarića Harema. Spekulira se da su se s mladićima iz lokalnog kafića sukobile pristalice vehabija. Magdi Dizdareviću regionalni medicinski centar dovezen je u komatoznom stanju i unatoč liječničkim naporima nije bilo nade u oporavak. Dežurna tužiteljica naredila je obdukciju. Radilo se o prelomu lobanjskih kostiju sa teškim krvarenjem u predjelu mozga i moždanih ovojnica. Ostala trojica u bolnicu su dovedena s teškim tjelesnim ozljedama, od kojih je najteže povrede lica i glave zadobio Edip Dizdarević. Policija je, doznajemo, što u svojstvu osumnjičenih, što svjedoka saslušala 13, a obavijesni razgovor bit će obavljen s još 11 osoba. Za jednom policija intenzivno traga. Budući da je tuča imala smrtnu posljedicu, u MUP-u ističu kako to bitno mijenja procesno-pravni položaj njezinih sudionika. Imamo naznaka da ima i određenih snimaka samih događanja. Mi ćemo se potruditi da do njih dođemo i da ih u procesnom smislu i upotrebimo, da sa njima upoznamo tužiteljstvo. U županijskom MUP-u nisu željeli komentirati medijske navode da su u tučnjavi sudjelovale pristalice vehabija. Iz Mostarske gradske uprave nemaju komentara na preksinoćnu tučnjavu, no reagirali su iz Islamske zajednice Mostar. Najoštrije su osudili napad na vjernike, a neke medije optužili da neprovjerenim i neslužbenim informacijama šire islamofobiju, budući da su krivnju pripisali vehabijama.